Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Potještat. U Potještatu ove ljetne večeri ćemo govoriti naravno o vrućim temama, vruće ljeto, vruća večer, vruće teme političke. Čast mi je zadovoljstvo što je sa mnom u studiju predsjednik splitskog SDP-a, Davor Matijević. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav i vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Vruće teme kao... Vruća situacija u SDP-u. Vruća situacija, ali mislim da je vruća situacija uopće politička u državi. Evo, vidimo tri dana zasjedanja Sabora, izvanredna sjednica, izgleda politika nema odmora. Nismo imali ni prošle godine kad su bili izvanredni izbori u Splitu. Očito svake godine ljeto donosi neki svoj šar. U ovom trenutku, prvo što ću vas pitati, kako je stanje u gradskom SDP-u? Moram priznati da je stanje vrlo i daleko od one slike koje se pokušava prikazati. Dakle, odluke koje smo mi sve donosili su bile jednoglasne. Znači, kompletno rukovodstvo je stalo iza tih odluka. Imamo situaciju da, nažalost, naš gradski vijećnik Damir Barbir je postao žeton Ivice Puljka i Ivica Puljak je kupio većinu u gradskom vijeću. On se priklonio njemu. Ali kad gledamo, kad stavimo to po strani, situacija je i tekako dobra, ali ne mogu biti licemjeran i reći da nas to nije pogodilo. Nismo to očekivali, niko od nas to nije očekivao, nije to nešto što smatramo da je dobro ni za stranku, u konačnici i za sami dom politike, jer mešetarenje trgovine u gradskom vijeću ostavlja jedan loš dojam na naše sugrađane, tako da nismo sretni zbog toga, ali ovo je jednostavno... Damir Barbir, nažalost, nije prvi žeton iz reda SDP-a, ali ćemo se mi potruditi da bude zadnji žeton, baš što se SDP-a tiče. Sad imam jednu situaciju, možda bih prvo htio prokomentirati izjave koje su krenule od posljednje sjednice gradskog vijeća, a to je da je, citirat ću, ali zapravo neću citirat, parafrazirat ću, da je Matijević postao, odnosno priklonio se HDZ-u, DP-u, Hrvatskoj građanskoj stranci. A ko je to rekao? Dakle, vaš bivši kolega i predstavnici vlasti, dakle. Znači, je i gradonačelnik i njegov žeton. Su mene optužili da sam se priklonio HDZ-u. Malo ću se našaliti, priznajem samo sud svoje partije. Oni nisu moja partija. Jednostavno ne želim komentirati Ivicu Puljka. On je jasno iz svega što se dogodilo da je on jednostavno mešetario većinom. Postigao je tu većinu i sada reflektiram na njihove izjave, nema smisla. Ono što ide isključivo na dušu Damiru Barbiru, on je sudjelovao u donošenju te odluke. Znači, čovjek je na predsjedništvu javno rekao da se apsolutno slaže. Čovjek je na gradskom odboru šutio. Kad sam ja javno prezentirao naš amandman za zaduženje grada, on je šutio. On je šutio na gradskom vijeću kad sam ga pitao je li postoji nekakav problem nakon medijskih natpisa. On je meni ispred svjedoka rekao, ne, sve u redu, glasavamo po dogovoru. Na samoj raspravi, znači imamo rekordno zaduženje grada, na 25 godina, četvrt stoljeća, zadužujemo grad za 150 miliona eura, kamate 80 miliona eura. Damir Barbir se najavi za raspravu. A sudio je na svakakvim banalnim raspravama, uključujući uniforma komunalnih redara, on se javi za raspravati o tome, ovdje imaš situaciju zaduženje, rekordno, povijesno zaduženje grada Splita, ti kažeš, ti nemaš šta za reći, nego samo digneš šutke ruku. I onda nakon toga otkrije dar govora i onda on sjeti se da on ipak nekoć procijenio da je to loša odluka, međutim propustio to reći ikom od nas. Nije ovo sukob Matijevića i Barbira, odnosno meni i njega, ovo je sukob Damira Barbira sa cijelom organizacijom. Odluka o pokretanju postupka protiv Damira Barbira je jednoglasna. Predsjedništvo je jednoglasno, predsjedništvo SDP-a Hrvatske, jednoglasno donijelo odluku da mu se daje otkaz i da se pokreće postupak razrješenja sa funkcije izvršnog tajnika. Znači, pričam o osobi koja je bila zaposlenik SDP-a. On je zaposlenik SDP-a, gradski vijećnik koji se priklonio Ivici Puljku i oteo mandat stranci. Klasična politička kupovina, ni prva ni zadnja, ali ono što je žalosno da je Ivica Puljak obećao da će biti sve ono što su stare stranke bile. HDZ je imao te metode, HGS je imao te metode, SDP u najgorim svojim danima imao isto te metode. Zbog kojih mi je žao i za koje se sramim. Ja se danas sramim u ime Ivice Puljka. Čovjek je dobio 15 ruku. Imali smo situaciju za kreditu da mi nismo bili protiv kredita. Mi smo samo tražili transparentnost. Tražili smo da svaku tranšu
odlučuje gradsko vijeće o svakoj tranši. Pa ne može ni jedan gradonačelnik, jer ovo kredit koji će potrošiti možda Ivica Puljak cilje, možda će neki idući gradonačelnik. Pa ja ne želim dozvoliti nijednom gradonačelniku da on može samostalno u naše ime sa našim novcima raspolagati. Da on odluči hoće li povući 10 milijuna eura ili 20 milijuna eura. A to je ono što mu sad ova odluka omogućava. I znači imao je mogućnost biti transparentan ili imao je mogućnost kupiti žeton. Očito su žetoni puno jednostavniji. E sad tu dolazimo zapravo do jedne situacije, dobro, prije bi vas toga pitao, jeste li možda u jednom trenutku posumnjali da će vaš kolega zapravo biti za tu odluku, s obzirom na to da je nekako mi koji smo pratili sjednicu gradskog vijeća, bilo interesantno da su recimo amandmani kada su u pitanju bili amandmani za rebalans proračuna, zapravo svi amandmani, koliko mi se čini, većina Barbirovih amandmana prošla. Kada je Trstenik u pitanju i tako dalje. Pa ne, nekako ono, svi smo rekli, aha, vidiš ovo, dobar je dogovor. Znate šta je bilo simptomatično? Ta smirenost Ivice Puljka. Vidjeli smo tu kompletnu nonšalanciju i apsolutno ni najmanji stres nije ono osjećao. U samoj raspravi on vidjelo se da uopće nema potrebe ni obrazlagati, on jednostavno to odložio. Je li vas to iznenadilo taj dan? Je, iskreno je. S obzirom na to da ja sad neću uvaljivati recimo u situaciju nikoga drugoga, ali mi koji opet koji smo pratili sjednicu, primijetili smo izlaganje jednog vijećnika, vijećnica nije sad bitno, odmah rano ujutro kad se raspravljali o točci, zapravo traženje da točka ide što prije jer je stvar i tako čista. Ovo sam parafrazirao. Da. Kratko sam rekao, ali kao ono, pa zna se da će to proći, kao zašto ćemo to stavljati na kraj? Nažalost, znalo se, bilo je indicija. Jeste li primijetili tako? Ja sam, moram priznati da sam bio slijep. Sve znakove sam primijetio, sve upućivalo na to, a ja sam i dalje do zadnjeg trenutka vjerovao da Damir neće biti taj. Nekako nadao sam se da su našli nekog drugog. Dakle, bio sam uvjeren da su našli neki žeton, da su našli nekoga ko će im dignuti ruku, ali sam se nadao do zadnjeg trenutka da neće valjda on. Da, to niste vi. I to stvarno nisam očekivao i moram priznati da me i iznenadilo i razočaralo. Razočaralo me jer Damir Barbir nije bio običan član, on je bio predsjednik 10 mjeseci SDP-a. On je bio naš gradski vijećnik, predsjednik Kotara na Trsteniku, znači neko ko je... I tajni gradski organizacija. Nije tajni gradski, nego izvršni tajnik za Damas, to je funkcija koja mu je dodijeljena od središnjice. Ja stvarno to nisam očekivao, mislim, on je imao dobru plaću u SDP-u, da bi neko ipak uspio odlučio tako nešto riskirati, a onda možete zamisliti šta stoji iza svega toga. To je ono što mene zanima, što će vrijeme pokazati. Vidjelo se recimo po njemu da on nije očekivao baš ovakav raspored događaja, to se vidjelo po njegovim izjavama koje su bile poprilično emotivne i nesuvisle danima nakon, ali ne može se opravdati činjenice da je postao još jedan politički žeton, jedan u nisu. Da, i u jednom trenutku se zapravo skrenulo i na nekakve osobne razine prema vama. Je, međutim, kad ste u politici, pogotovo kad ste u SDP-u očušnete, naučite se na to. Mi smo uvijek imali takav folklor. Jednostavno, mislim da djela uvijek govore o nekom čovjeku i uvijek postavljam pitanje ko je rekao, a ne što je rekao. S druge strane, mislim da su djela tu puno jasna. Kod mene znate na čemu ostaje. Svako moja odluka se obrazloži na gradskom vijeću i medijski. Ja uvijek sazovem presicu ranije i obavijestim javnost i medije kako ću glasati. Ja se ne skrivam od ničega, od nikoga se ne skrivam. Ja nemam potrebu šuljati se po uredima gradske uprave, šutiti na samoj točki i onda šutke dignuti ruku. Dakle, samo znate na čemu ste. Sa dobrim i sa lošim stvarima, ali ja sam uvijek bio maksimalno transparentan i sa mnom je javnost uvijek znala... Tu mogu ja posvjedočiti da ste zaista i vrlo otvoreni, vrlo transparentni i čovjek ste koji zaista izlazi u svakom trenutku pred novinare, pred javnost, ali moram vas pitati ovo pitanje, možda je ugodno, možda je neugodno, ne znam kako, ali zapravo ovaj jedan dio ljudi koji su, ajmo reći, možda na Barbirovoj strani u ovoj cijeloj priči, na neki način čine paralelu sa situacijom sa Klisovićem u Zagrebu i da se tamo zapravo postupilo kao, po njihovim riječima, drugačije. Jel postoji paralela ili se uopće može uspoređivati takve dvije? Ne može se uspoređivati kad je u Zagrebu organizacija donio odluku da podržava Tomaševića. Onog trenutka kad donesu drugčiju odluku, onda mi možemo govoriti je li ima tu prebjega ili nema.
Ovdje je situacija zapravo vrlo jasna. Nije SDP napustio Ivicu Puljka, nego Ivica Puljak kupio vijećnika SDP-a. Znači, mi nismo dovodili u pitanje našu suradnju, jer njemu prošao rebalans, njemu prošao proračun, jer smo prošli sve bitne odluke za grad. Taj kredit smo u konačnici htjeli podržati sa jednom ipak dozom kočnice i osigurača za grad Split. Zašto Ivici bilo jednostavnije napraviti ovako, neću ulaziti, ali nama je situacija sad puno čišća. Ivica Puljak sa svojim žetonom ima većinu u gradskom vijeću i SDP je oporba. Da, ovo je jako velika stvar koju ste sad rekli i ja sam točno to zapravo htio vas pitati. S obzirom na nas koji gledamo sa strane ili na građane, jer ipak su nam građani na prvom mjestu, dakle svi mi građani Splita plaćamo proračun grada da bi imali stabilnu političku situaciju i da bi se kvalitetno upravljalo gradom u našem interesu, ne u interesu trećih lobija, politike i tako dalje, nego samo isključivo u interesu građana Splita. E sad, mi imamo zapravo stanje od prošlih izbora, a to je da imamo projektnu suradnju između SDP-a koji je imao u tom trenutku dva vijećnika i 15 vijećnika centra, to je bilo 17, jedan više od toga. Sad u međuvremenu, je li vi zapravo ostajete u projektnoj suradnji ili ovo što ste rekli, SDP prelazi u oporbu? Mi smo oporba. Znači, vi ste definitivno postajete oporba. Ne možete biti... Jeste li obavijestili Puljka o tome, o toj odluci? Jasno, ja sam to rekao odmah nakon samog glasanja. Dakle, ne možete biti partner s nekim ko vam radi iza leđa i ko kupuje vašeg vijećnika. Ne možete biti partner. To ne znači da neću podržavati da je sve što je dobro za grad. To, apsolutno, moje ponašanje se neće promijeniti u odnosu na ono kako sam nastupao do sada i kako ću nastupati u budući. Sve što je dobro i što smatram da je dobro, ja ću to podržati. Objeručki. A sve što smatram da nije dobro, da je loše i takako će biti protiv toga, kao što sam bio do sada. Ajmo sad pogledajte koje su to jeftine parole Ivice Puljka. SDP ucjenjivao, s čim? Nijedan član upravnog vijeća, nadzornog odbora, direktor, pročelnik, ravnatelj. Nemamo ništa. Ja sam inzistirao da nemamo ni predsjednika gradskog vijeća, ni zamjenika predsjednika, zato što sam smatrao da je Ivica Puljak dobio 15 vijećnika i da on apsolutno zaslužuje našu podršku. Neovisno što se u nekim stvarima možda i ne slažemo, ali imao je savršeno lojalnog i korektnog partnera. Jedino gdje smo mu uskratili podršku, pres kontejneri na Spinutu, gdje smo se svrstali na stranu građana i Small Mall, gdje smo odbili se svrstati na stranu investitora koji što je onda napravio Ivica Puljak. I to su jedine dvije ključne točke gdje ste mogli vidjeti svo bogatstvo njegovog karaktera kad ide vrijeđati jednog takvog partnera zato što nismo odbili pogodovati investitoru. On je tražio od nas da mi pogodimo investitoru kad je zabrana radova za sve građane, za sve pravne subjekte. On je htio u centru grada dati investitoru koji je naslijedio, odnosno otkupio projekt koji je maksimalno netransparentan, a i sam investitor bio jako netransparentan po pitanju prezentacije projekta. On je tražio od nas da mu pogodujemo, kad smo mi odbili, onda je osuo rafalnu paljbu prema meni, prema SDP-u. Tako da to jednostavno pokazuje više o karakteru Ivice Puljka, ali nije to ništa novo. Ja to od Damira nisam očekivao, od Ivice Puljka sam očekivao. Pa pogledajmo samo groblje njegovih bivših partnera i kolega. Hoćemo početi od Daše Dragnić, Matošić, Jakova Prkića, Renata Čupića, sada Dalija Orešković, Zdenka Omrčena u početku, pa mislim, teško je... Tamara Visković. Da, Tamara Visković, sad ne govorim što... Ali hoću reći, čovjek jednostavno ima jedan jako loš odnos sa svima s kojima je surađivao, jedino je sa ženom, ja se nadam da imaju dobar odnos, što se tiče političkog, da se i dalje slažu, jer sa svima ostalima sam svadio. To je jednostavno ili je problem u svima nama ili je problem u njemu. Dobro, ali on kaže ili HDZ ili Hrvatska, dakle, vrlo jasno, i on fokusira problem na HDZ. Ajmo sada, ja se slažem da je HDZ loš za državu, ali ajmo sad malo ući u dubinu te parole. Šta kad gradonačelnik i njegovi vijećnici sa HDZ-om izglasaju novi mandat ravnateljici Zlatnih Hrvata koja je aktivna članica HDZ-a? Šta kada gradonačelnik ide staviti za ravnatelja Pašu Marijan Stipu Mušuru aktivnog člana HDZ-a?
Šta kada gradonačelnik imenuje, osobno imenuje Matu Zeljka, predsjednika odbora za financije Splitskog HDZ-a, za predsjednika nadzornog odbora prometa? Šta kada predsjednik Splitskog centra, gospodin Uvodić, podrži HDZ-ovu ravnateljicu Eko-kaštelanske agencije? Onda mi se čini, i sami nađite jedno kadroviranje i imenovanje koje SDP podržao, a sad mi usporedite sa ovim kadroviranjima gdje Ivica Puljak kad je na nekim mjestima doslovno sa HDZ-ovcima izglasao novi mandat HDZ-ovog. A da ne govorimo da je i Tomislav Šutama bio odličan direktor kojem je nudio da još jedan mandat, međutim dogodili su se izbori, ovaj se aktivnije uključio u rad HDZ-a, pa mu sad nije dobar. Meni iskreno Tomislav Šuta, ja sam to govorio od prve sjednice gradskog vijeća, nije bio dobar direktor, jer Split nema pročistač. Ali ja sam na prvim glasanjima bio protiv njegovih izvješća od strane vodovoda i kanalizacije, dok je Ivica Puljak podržavao. Tako da to su ti, Ivica Puljak je kralj dvostrukih kriterija i moram priznati da je ipak malo licemjeran, ali kažem, to je nešto što ja s jedne strane pričam o faktima, o činjenicama, on priča o svojim viđenjima i observacijama. Poštovani gledatelji, odmorit ćemo se kratko uz EPP blok, nakon toga se vraćamo, ostanite uz nas. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, za oni koji su se naknadno uključili, Davor Matijević, prvi čovjek splitskog SDP-a, trenutno najtraženija politička osobnost grada Splita, upravo je ovdje, u jednom tajanstvenom trenutku je u studiju, nećemo reći kojem, ali dobro, nek to ostane naša tajna. U svakom slučaju, drago mi je da ste ovdje i da zapravo bistrite ovo sve skupa. E sad, ja sam onako politički pragmatičan čovjek, cijeli život, pa čitam programe političke stranke koje niko, apsolutno, čak ni članovi koji su to pisali, ne čitaju. Pa onda pamtim obećanja, to je ludom radovanje redovito. Pamtim, recimo, dogovore, razgovore i tako dalje, pregovore i to se skupa. Vi ste vrlo jasni bili kada ste krenuli, i ja sam tu slušao u studiju, kada ste krenuli u programsku suradnju s Centrom Spuljkom, što sve tražite. Dakle, od građanskog odgoja, koliko se sjećam, od priče o vantjelesnoj oplodnji, jel tako, i sve skupa vezano za to, pa sve do stanova, izgradnje za mlade i tako dalje. Dakle, bili ste vrlo, vrlo konkretni. Meni se čini čak da ste i neke rokove stavili kad je u pitanju građanske odgoje i tako dalje, jer ste jednostavno zauzeli poziciju da je to vama kao stranci i kao politici jako važno. Sad vas moram, ja se ovako taksativno, ovo što mi prvo palo na pamet. Je li što od svih tih planova što ste međusobno dogovarali izvršeno na vaše zadovoljstvo, kad kažem vaše, to znači SDP-a? Ima par inicijativa koje svakako cijenimo. Možemo sa simboličke razine pričati o Smojinom spomeniku, što je bila moja inicijativa, ili Barbirov vrtić Palmina Pipolović. Međutim, moram priznati da osim nekih manjih realizacija,
to je na zapadnoj obali pločice za paralimpijice. To je povećanje fonda za povećanje pristupačnosti za osobe sa invaliditetom. Bilo je nekakvih inicijativa ugradnja liftova koje su u nama usvojene, ali veliki broj nije. Građanski odgoj nije uveden, medicinski potpomognuta oplodnja ušla u proračun, međutim nije realizirana. S druge strane, po pitanju POS-a, stambena politika koja je meni najveći problem, to je pitanje POS-ovih stanova i stanova za dugotrajni najam, nije napravljeno apsolutno ništa. Ne da nemamo građevinsku dozvolu, ne da nemamo idejno rješenje, nego nemamo lokaciju uopće. A ja sam osobom predložio 5 lokacija za gradnju tih stanova. Dakle, ne možemo reći da smo zadovoljni. Ako ćemo pričati o samom Žnjanu, koji je kapitalni projekt, koji je jedini koji se sad realizira, 2 godine su oni na vlasti, već preko 2 godine, nemaju nijednu građevinsku dozvolu. Imaju jednu za potok. Od 6 građevinskih dozvola imaju jednu koja je najmanja faza. Znači, nemaju niti jednu građevinsku dozvolu. Tek sad su raspisali natječaj. To su jednostavno ogromna kašnjenja u realizaciji projekata, što pokazuje ipak jednu dozu nesnalaženja. Oni još imaju vremena ispred sebe. Ja, ne kao čelnik SDP-a, nego kao građanin ovog grada, ja želim da on bude najbolji, najuspješniji gradonačelnik u povijesti. Jer to znači da će stvarno Split doživjeti renesansu, što će se odraziti na kvalitetu života i vašeg i mog i naše djece i prijatelja i susjeda. Ali bojim se da je vrijeme već prošlo za to. Ako ti na polovini mandata nemaš uopće ništa pokrenuto, teško da ćeš moći do kraja godine. Ispričavam se. A onda se vraćam, moram vratiti malo na taj kredit. On podiže kredit. Od svih projekata koje je naveo, nema niti jednu građevinsku dozvolu za ni jedan projekt. Znači, nula. Ne da karikiran. Volio bi da karikiran. Ne umanjujem ništa. Niti jednu građevinsku dozvolu. Kad dižeš kredit, kako dižeš kredit? Jel prvo digneš kredit, pa onda gledaš koliko će ti trebati, di ćeš ga potrošiti, ili odlučiš šta ćeš, pripremiš sve i onda digneš kredit da bi to realizirao. Ja ne mogu shvatiti tu je lakoću da neko diže kredit, zaduži grad za 150 milijuna eura, glatko. Ja sam dizao 5 kredita u životu, otvarao, zatvarao. Svaki put kad bi potpisao, jedan nije bio na duže od 10 godina, uvijek ti ruka malo zadrhti, jer to je velika odgovornost, to ti je ipak... Svako ko je digao kredit u jednom trenutku života zna da niko nije digao kredit zato što želi i niti je bio sretan zbog toga. Nego jednostavno situacija nas primora da se moramo obratiti banci i zatražiti kredit. Ali nikad nije niko, nisam čuo da je neko digao kredit, pa evo imat ću novce na računu pa ću onda razmisliti gdje ću uložiti. To je ono što je problem. One imaju puno dobrih želja, puno dobrih ideja, međutim realizacija im je za sada poprilično manjkava. Što ne kažem da se ne može promijeniti, ja s obzirom da poznajem dobro rad i gradske uprave i znam kako to funkcionira, iduća godina je super izbora, nakon toga već izborna godina, lokalni su izbori. Ja čisto sumnjam da će se nešto puno uspjeti dogoditi, međutim oni imaju tu šansu koju su im dali naši sugrađani, to treba poštovati i trebamo se svi skupa nadati da tu šansu neće zloupotrijebiti. Vratit ću se sad opet u politički ring. Drago mi je da ste spomenuli i kredit ponovno i Žnjan i tako dalje. Dakle, sve se to veže sa politikom, jer zapravo politika je odlučila o kreditu, nije ekonomija ni gospodarstvo, niti sami građani nekim referendumom ili bilo čim, nego zapravo čista politika, tako i sa Žnjanom. Ali vraćamo se dakle evo u blizinu Žnjana, u njegov susjedni gradski kotar, a to je Trstenik. Naime, u Trsteniku se također dogodila jedna mini politička bomba, a to je da 3 kotarska vijećnika koji zapravo čine većinu u gradskom kotaru Trstenik za barbirom zapravo daju, nakon što je on ispisan iz stranke, isključen iz stranke, oni zapravo svoje ispisnice su urudžbirali stranci, odnosno odlučili su izaći iz stranke, među njima i jedno, ajmo reći, malo značajnije ime, Zdravka Roje. Kako to komentirate i što je zapravo, što bi moglo biti pozadina toga i kakve će biti refleksije toga? Prvo, što se tiče ljudi koji su bili na toj kotarskoj listi, koji su radili s Damirom, to su njegovi najbliži suradnici. Meni je žao za svakog člana koji je izašao iz SDP-a. Žao mi je i što se tiče i Damira Barbira. Oni su otišli ipak časno. Oni su otišli jer su privrženi prijateljstvu. Ja to mogu razumjeti. Damir Barbir je otišao interesno, zato što je bio privržen nečem drugome. On je otišao iz nekih drugih pobuda, ali mogu shvatiti, tu je njegov kućni prijatelj, osoba s kojom on ljeto i zimuje. Normalno da će on otići skupa sa Damirom.
ima jedna osoba, ima obiteljski prijatelj, ima jedna članica koju iskreno ne znam puno, ali naravno ako mu je bliska suradnica, ona je nekako ostala priložena njemu i ljudski to mogu shvatiti. Politički ne, jer ja se vežem za ideju, ja se ne vežem za ljude. Od kad sam imao stranci, predsjednik SDP-a je bio i Zoran Milanović, i Bernardić, i sada Peđa Grbin. I da sam gledao po predsjednicima, vjerojatno bi izašao, ali je jednostavno u SDP-u si zbog vrijednosti koju prezentira ta socijaldemokracija i se vidiš u tome ili ne vidiš. Žao mi što su otišli, a što se tiče nas, na Trsteniku sada je Damir nezavisna lista. Ja moram priznati da je on bio dobar predsjednik Kotara. Stvarno si trudio i radio i ja mu želim susreću u radu za Kotar. Mislim da je to dobro. Da su ovi vijećnici ostali, mi smo već bili rekli da će nastaviti podržavati Damira. To ne znači da bi mi sad rušili njega na Trsteniku. Jer smatramo stvarno da je on dobar predsjednik Kotara i zaslužuje tu podršku i u konačnici. On je ušao u gradsko vijeće ne zbog svoje kampanje. Predsjednik Kotara je postao zbog svoje kampanje. I taj mandat je osobno stekao i zaslužio. I to mu respektiram. To u nijednom trenutku nismo rekli vrati mandat predsjednika Kotara. Ali vrati mandat gradskog vijećnika, nisi postao gradski vijećnik zbog Trstenika. Mislite da postoji mogućnost za tako nešto? Odnosno, hoće li stranka tražiti povratak mandata? Mi smo tražili. On je rekao da on časan čovjek bi vratio mandat stranci koja mu ga je dala. S druge strane, ne mogu, on bi dokazao zapravo svima nama da smo mi pogriješili i da on vratio mandat stranci. Jer da on vratio mandat stranci, onda bi dokazao da on nije jedan politički žeton koji se prodao, nego bi možda uspio dokazati da on neko ko je glasao kako je glasao iz nekih svojih uvjerenja. Međutim, on je već rekao da neće vratiti mandat, tako da možemo otpisati tu mogućnost da je on častan čovjek. Da, ja se ne mogu sjetiti tek tako jednostavno, moram ići daleko u prošlost sa tim vraćanjem vijećničkog mandata. Jer Zekanović vratio mandat, jer Saucha vratio mandat. U Splitu postoji jedan jedini slučaj, koliko mi se čini, vraćanja mandata Luka Podrug 2000. godina, nakon glasovanja za proračun, kad je digao ruku i podržao SDP, a ne HDZ, meni se čini da je to zapravo, tad je bio povratak. Postoji još jedan, Mostov. Dakle, toliko se... Bradariš Julio koji je vratio, izašao iz gradskog vijeća, vratio mandat stranci, kad se razišao sa Mostom, postoje svijetli primjer, evo... Dakle, evo, našli smo dva u 25 godina. I što najgore oboje su desne opcije. Eto ga, da ne možeš vjerovati, ali to je tako. No dobro, evo, idemo u sam finiš emisije. A to je zapravo da ipak moram na kraju krajeva i suma sumarum pitati, dakle sumarno kad smo ovo sve ispričali, kakvo je stanje u stranci i ovdje na lokalu i generalno, idu veliki izbori, ide velika izborna godina, velika su očekivanja unutar SDP-a od SDP-a, ali i od javnosti od SDP-a. Javnost na neki način, iskreno moram reći, mediji svi imaju jednu veliku simpatiju ili suosjećanje, kako god hoćemo, prema SDP-u, gdje svi nekako na neki način kao žele da SDP ponovno bude onakav kakav je bio. Mislim, ja to sad opet parafraziram po 15. put, ali non stop se zapravo govori o SDP-u. SDP je nekako tema kao da svi traže način kako da se zapravo SDP... Činjenica je, za sve nas koji pratimo politiku u Hrvatskoj zadnjih 30 godina, je da zapravo je politički sustav Hrvatske nastavljen na dva stupa. Jedan je HDZ i drugi je SDP i to su zapravo dvije velike, ali jedine velike stranke u Hrvatskoj i zapravo jedine dvije stranke koje mogu izvući velike promjene, velike politike i velike političke rezultate. Pogotovo kad je parlament u pitanju. Pa evo, možda nekoliko komentara za ovo sve skupaj. Velika su čekala da SDP, jer se pokazalo da jedino jaki SDP može smijeniti HDZ. Kad gledate istraživanja, kojima ja u jednoj ozbiljnoj mjeri ipak i vjerujem, oni kažu da 70% ispitanika nije zadovoljno sa radom vlade. I to je meni podatak koji mene iznenađuje. Ali pokazuje se da je veliki broj ljudi u ovom trenutku još ne zna za koga će glasati. I to mahom sa lijevog političkog spektra. Tako da od SDP-a se stvarno su velika očekivanja i mi kao članovi i naši birači i simpatizeri, ali javnost koja je željna promjena
imaju očekivanje od nas, jer dužni smo to i prema sebi, dužni smo to prema društvu. Mislim da jednostavno treba promjena. Dva mandata, ovo bi bio rekordno kad bi Andrej Plenković osvojio treći mandat, to je bilo rekordno, to se nikad ranije u povijesti nije dogodilo. Mislim da bi bilo to loše za Hrvatsku. Ako pogledamo broj afera koje su stvarno na mjesečnoj, tjednoj bazi, to pokazuje da je to, nažalost, jedan sustav koji je ogrezao već o korupciju i kriminal. I, nažalost, HDZ se treba profilirati. I njima jedini način da se oni profiliraju je da odu u oporbu. E sada, je li SDP taj koji u ovom trenutku je spreman za preuzeti vlast, to mi trebamo pokazati i dokazati u narednih možda manje od godinu dana. SDP, ono u čemu, na čemu ja temeljim svoj optimizam, to su upravo kadrovi, to su upravo ljudi koji su kvalitetni, se pokazali kroz rad, kroz Sabor, a i su tako brojni gradonačelnici u koje ja zapravo i najviše vjerujem. I koji su vam u ovoj situaciji pružili podršku? Je. Kad imate... Jeste to očekivali? Iskreno, pa moram priznati, u tom trenutku ne razmišljaš. Niti razmišljaš, hoćeš i dobiti podršku, ali kad imaš podršku jednog Ante Bilića, kad imaš podršku Miše Krstićevića, Matka Burića, kad te Ivana Marković podržava, kad vidiš da se, ljudi, ja to govorim samo ovaj prsten koji je oko nas, ovi gradovi koji su uspješni. To su jaki prepoznatljivi SDP-ovi gradonačelnici koji ti daju podršku i s kojima zajednički planiraš razvoj i kreiranje novog SDP-a. Pa i u krajnjoj liniji liste sad za parlamentarne izbore, mislim. Ja moram, evo... Tu moramo kožnicu malo... Ne, ja ću odmah reći, ovo je čak i ekskluziva, ja neću biti na listi. Jer ja sam joj govorio do sada, nikad me nije zanimala nijedna razina politička osim lokalne. Mene isključivo zanima samo grad Split. Ja ni ne pratim toliko nacionalne teme, pratim samo grad Split i cilj mi je, usmjerio sam isključivo na razvoj grada. To sam govorio i dok nisam bio predsjednik organizacije, to govorim sada kad mi ovaj položaj ipak daje mogućnost da budem lako se odreći nečega što ti se ne nudi. Da. Ali ja stvarno jednostavno sam fokusiran na lokalne izbore, što ne znači da neću apsolutno biti involviran u rad i kroz kampanju i pripremanju stranke, ali jednostavno, što se tiče lista, mislim da imamo dovoljno ljudi koji su se dokazali u svojim sredinama, poput ovih gradonačelnika, i koji imaju drugi, treći mandat u gradu, e onda oni mogu ići prema Saboru. Ja moram prvo riješiti stvar u svom gradu, moram se prvo tu dokazati da bi mogao razmišljati o nacionalnoj politici, ali kažem, to je zalog za budućnost. Ti mladi, uspješni ljudi, da ne nabrajam, od Mišela Jakšića, Mateja Mostarca, Mirela Ahmetović, to su sve gradonačelnici, načelnici. Nemojte mi zaboraviti Franu Lozića. Frane, već institucija. Mislim, ovo je već krenilo ozbiljno. Frane je institucija, već da. I Nikša Peronja. Teško je stvarno ih pobrojati. Sada ajmo reći evo koliko ljudi za koje svaki naš gledatelj ili gledateljica su čuli ta imena. A sad kad gledamo sa lijevog političkog spektra ili naše konkurencije, ajmo nabrojite mi 5 ljudi iz Možemo ili 5 ljudi iz Centra. To pokazuje da SDP... Sad ste mi Centar smjestili u ljevicu, pa kako oni se to? Prezentiraju, nisu ljevica, ali se prezentiraju kao da jesu. Ali hoću reći, kad usporedite, to je snaga SDP-a. I to je snaga zašto vjerujem da ćemo postići dobar rezultat. Hoće li to biti dovoljno da u koaliciji nekoj uspijemo s mi HDZ, ovisit će... Ja ovih gledam, ne moram prebacivati lopticu na birače, nego ovisit će prvenstveno nama. Mi moramo biti ti koji ćemo to dobro i kvalitetno isprezentirati, iskomunicirati. Ali vrijeme će pokazati, ja stvarno vjerujem da hoćemo. Imate li koalicijski kapacitet, evo ovdje konkretno u Dalmaciji, koji je možda čak širi nego možda u Zagrebu ili negdje drugo? Vidimo ovu priču s Možemo, koja po mene možda čak i nije toliko loša za vas, ali kakav je vaš koalicijski Mislim koalicija? Da je, što se tiče Možemo, da je nama osobno bolje, jer ćemo mi se nametnuti dalje kao najdominantnija stranka sa lijevog spektra, na nacionalnoj razini, ali mislim da bi bilo bolje za državu da smo išli zajednički, ali treba poštivati, to su i dalje kolege, ja imam jako dobro mišljenje i o Tamari Visković i o njenim kolegicama i kolegama. I možda izvijesni koalicijski partner. I tako da ćemo sigurno surađivati, nismo predizborno, ali ćemo postizborno. Da. Tako da imamo nekakav koalicijski potencijal. Jedino na što nisam spreman, a to su eksperimenti, da idemo, ne postoji van ideološko na nacionalnoj razini. Tu je previše tema gdje imamo različita razmimoilaženja.
Ja moram priznam, bit ću vrlo iskren, Most je opcija u kojima ljudi koje izuzetno cijenim i s kojima nema ništa protiv da surađujem. Evo, ako ćemo gledati o priče o Splitu, tu je Ivana Ljulj s kojim sam super surađivao. Tu je i sad kolega Galić s kojim također super surađujem. Ja nemam problema kad sa takvim ljudima surađujem. A bi imao problem Marin Miletić, to je već nešto, neka razina gdje nemam neko razumijevanje. Dobro, ali ako ne budete u Saboru, onda ok. Onda mi je sve jedno, onda tako vam je dobro. E, ali sad se mi opet na kraju emisije vraćamo, na kraju emisije vraćamo se u Split. Split je kao ishodište svih naših stremljenja, pa ih vaših političkih. Dakle, ovdje je vrlo važno u emisiji ono što ste rekli. Dakle, vi ste jasno rekli, SDP postaje opozicija u gradskom vijeću, u gradskoj vlasti. Kako će izgledati Davor Matijević opet kao opozicionar? Isto koji sada, stvarno. Hoćete biti glasniji, manje glasniji, ali zapravo vi ste i do sada na neki način bili opozicija. Vi ste bili... Nemojte, nisam bio opozicija. Ne opozicija, da. Ali sam bio glasan kad se s nečim nisam slagao i uvijek ću biti glasan. Vjerujte mi, ja sam dugo u politici već. 10 godina sam predsjednik Kotara, 3. mandat, mogu reći bez lažne skromnosti, uspješan predsjednik Kotara. Sad sam najaktivniji gradski vijećnik. Ja se ne bavim s ovim da bi imao nekakvu dodatnu resku u svom životopisu. Radim ovo iz uvjerenja. Dok god bude ljudi koji me prepoznaju, bavit ću se s ovim. Ako ne bude, neću. Znači, od mene ne treba očekivati da ću ja sada prilagođavati se situaciji. Nije baš oportuno bilo sukobice sa gradonačelnikom u trenutku kao najjači, što sam to znao napraviti. A s druge strane, ne mogu sad prikloniti nečemu što je loše. Ne mogu sad prikloniti Small Mallu i austrijskom investitoru koji je pokazao nepoštovanje prema gradu. Ne mogu sad prikloniti suludoj ideji da se ne stavlja pres kontejner u sportski centar. To su banalno, nešto od toga je banalno poput pres kontejnera, nešto nije poput Small Mola. Situacija gdje se meni onemogućio da ja raspravljam na gradskom vijeću o Small Molu je bio presedan. Da se nije dozvolio da se moj prijedlog uopće uvrsti na dnevni red. Znači, u tim stvarima ću uvijek biti glasan. Kad god je nešto loše, ja ću biti kako glasan, bez fige u džepu, šta košta, košta. Jer nije baš bilo lako ni meni. Bilo je tu raznih pritisaka, to su velike igre. Jednostavno, ali ako radiš nešto iskreno i smatraš da si u pravu, onda nemaš čega ova priča sa zapravo cijela ta priča kad gledamo način na koji ste zapravo odbačeni, odnosno vaša ideja odbačena za teme Small Mola je bila, ovo što ste rekli, presedanska. Jeste li na kraju zadovoljni s mogućnošću tematske sjednice? Imali smo tematsku sjednicu gdje smo donijeli 2 zaključka. Prvo da će investitor napraviti prezentaciju, on je napravio tu prezentaciju i mi nismo ništa novo saznali iz nje. S tim nisam zadovoljan. Druga stvar, možda mogu biti zadovoljan, dokumentacija je poslata, ja se nadam da je poslata USKOK-u i Pravnom fakultetu na mišljenje. Tako da, ja sam imao nekako pravna mišljenja koje su dala za pravo ono sve što sam govorio. Pravo građenja je isteklo. Ugovor koji je Balazar potpisao je ništetan. Ali bez nekog malo zbiljnijeg pravnog mišljenja, kad ćemo mi poslati svu dokumentaciju, ne usudi se niko donijeti takvu odluku koja može potencijalno značiti nekakav spor s kojim će se grad morati nositi narednih 20 godina. Ali ajmo mi vidjeti stvarno, institucija USKOK-a ipak mjerodavna, Pravni fakultet mjerodavan ipak. Htjeli smo izbjeći da ne budu odvjetnički uredi pa da neko analizira jer se pogodovalo, kako se odabralo. Tako da dobijemo neko mišljenje iza kojeg ćemo stajati. I da znamo na čemu smo, što se pravnog dijela tiče. Što se tiče same realizacije projekta, mislim da tu treba još razgovarati i treba insistirati na tome da naši stanovnici Kotara Ruća Smanović dobiju parking mjesto. Jer inicijalno taj projekt je nastao iz toga da bi stanari imali parking mjesto garaža. Dakle, interes građana na prvom mjestu. Interes građana uvijek mora biti na prvom mjestu. Ne može interes investitora, ja poštujem svakog investitora. Da pa će poželjan, svaki ozbiljan investitor je poželjan u gradu Splitu, nama treba investitori. A nama treba ljudi koji će doći poštovati gradu koji dolazi. Nama treba investitori poput hotela Marjan, gdje su došli javno prezentirali sve tehničke detalje projekta, prezentirali kako će izgledati, koliko će trajati,
vidite i samo rušenje da su vodili računa od sortiranja, buke, sati kad se radilo i nakon toga nisu bili bahati pa da dođu da kaže aj dajte mi, dajte nam iznimku da mi možemo preko ljeta to raditi. Znači, ja ne ulazim ni čije kapital, ni ko kako posuje, ni ko ima horoskopski nekakav znak. Ali ste za investicije koje su transparentne u gradu, a koje su u gradu potrebne. Apsolutno. Znači, imali smo ovu primjer ovog Marijata, pa smo ga natezali za teze, tako da je to jako loše može zvučati. Ajmo sad usporediti. Dva mjeseca bila historija Bojana Ivoševića i Ivice Puljka da je nelegalan objekt. Što se dogodilo? Otvorenje. Dobio sve dozvole. Grad mu izdao i građansku i uporabnu dozvolu. I otvorenje. Čemu to? Je li bilo tu raznih pogodovanja kroz periode? Je. Je li sad situacija čista? Ako je čista situacija, oni da, što su oni trebali napraviti? Da su vještiji i da su malo mudri. Oni su trebali taj urbanistički bonus koji nije ostvaren ono obujmu kojim je mogao biti. Trebali su doći do investitora i reći, evo, dobili ste urbanistički bonus, grad vam je izašao u nekoliko navrata u susret, ajde sada vi za uzvrat uložite nešto u grad dodatno. Tako je, napravite jedan vrtić. Napravite jedan vrtić. Da. Sad zamislite da je investitor koji vrlo vjerojatno bi mu bilo puno i jeftinije i ugodnije da je izgradio nešto dodatno nego da je imao ovakvih peripetija i da sad možda tuži grad kao što najavljuju. Mislim, mora se voditi računa kad donosiš odluke, raspolažeš novcima svih nas. To nije kredit od Ivice Puljka, to nije projekt od Ivice Puljka, to nije proračun Ivice Puljka, to je proračun svih nas, to su sredstva svih nas, to je naša zajednička budućnost. Ne može niko ponašati se kao da je to njegovo vlastito, jer niko od njih ne odgovara ni svojim imovinom, niti će ikome od njih biti. Za 3 godine i za 25 godina. Ko živ, ko mrtav. Za 25 godina mene će vjerojatno svi zaboraviti. Ivicu Puljka i Damira Barbira neće, a nažalost ne iz dobrih razloga. Nećemo vas mi zaboraviti. Gospodine Matijeviću, bilo mi je zadovoljstvo razgovarati po ne znam koji put s vama, kao što je uvijek. Vi ste jednostavno čovjek koji ste itekako aktivan tamo gdje treba, to je Gradsko vijeće, Gradski kotar, pa samim tim ste i dobro došli i u naše emisije. Želim vam puno uspjeha i sreće u budućem daljem radu, poslovanju i borbi za interese građana. I poželite mi malo odmora, treba mi. Dosta mi ovih ljeta gdje se mora, nema mjesta za odmora. Vama, isto koji vama. Znam. Dakle, isto koji vama. Kad se vi odmorite, onda ćemo i je. Pošteno. Ne može drugčije. Hvala vam lijepo još jednom. Hvala vam na pozivu i lijep pozdrav gledateljicama i gledateljima. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednom izdanju emisije Poteštat. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.